do odnosa, do dobrih odnosa, jer je tu interes u građana i s jedne i s druge strane. Prije tome, da, te politike su odgovorne. One ne mogu samo tako, što vi kažete, vozaju nas. Mislim, to je ovako, vi možete do nekog možda, ajde, vi ste to kolokvijalno rekli tako, ali postoji jedna odgovornost. Ali ne samo prema susjedu, postoji jedna odgovornost prema svjetskom poredku. Svjetski poredak je temeljen na međunarodnom pravu. Međunarodno pravo je narušeno ruskom agresijom na Ukrajinu. Srbija, koja se opredijela za članstvo u Europskoj uniji, mora uskladiti svoju vanjsku politiku sa zajedničkom vanjskom sigurnosnom politikom Europske unije. Upravo je dokaz tome da Srbija mijenja svoj narativ i dolazak predsjednika Vučića u Dubrovnik. Pa ste Hrvatska na Europskom vijeću, u zaključke Europskog vijeća je ušlo da je po prvi puta, ovo je bio istina treći summit, dakle na najvećoj razini je se dogodio, znači, sastanak na vrhu s liderima jugoistočne Europe, znači to nije samo Zapadni Balkan, i nekoliko zemalja članica Europske unije, gdje je donešena po prvi put deklaracija koja spominje usklađenost zajedničke vanjske politike i mjera, što podrazumijeva naravno i sankcije, gdje je iskazana snažna potpora Ukrajini i njihovim ambicijama. Dobro, ima li neki rok? Jeste si dali nekakav rok do kojeg treba to sve skupa riješiti? Ima li rokova? Rokovi su, mislim, oni teku od trenutka kad smo... Ali gdje je kraj? Rok, kraj tog svega? Ja ću se ponovno naći sa ministrom Đurićem na jednom opet na margini jedne konferencije o razminiranju koja će biti za desetak dana u Kanadi. I mi smo već dogovorili da ćemo izdvojiti već neka pitanja već i ranije kako bismo poslali jasnu poruku da smo spremni, da zapravo da je Srbija spremna rješavati sva otvorena pitanja. Jer je rješavanje otvorenih pitanja je u interesu isto same Srbije, kako bi svojim generacijama koje dolaze ostavili što manje, ja tu uvijek kažem, kamenčića u cipelu. Jeste li pogrešili s izjavom da Milanovića financiraju se? Sobirom na izvješće svoje. Recite mi meni, jeste li vi, kako vi gledate na prorusku politiku Zorana Milanovića? Jeste se vi kada upitali zašto predsjednik Milanović narušava jedinstvo i solidarnost Europske unije, NATO saveza? Zašto upravo destabilizira ili ruši koheziju, političku koheziju Europske unije i NATO-a. Nije isto zašto, pitati sve pozicije ministra vanjskih poslova nešto treba. Ja vam samo govorim o tome da sam, ja sam kazao da sve to upućuju, da su to sve indicije koje mi možemo naravno... Je li to neodgovorno? Molim? Je li to neodgovorno? Neodgovorna je loša politika prema Ukrajini. Tako se zapitati u javnosti nešto toliko ozbiljno vezano za predsjednika. Vi se brinete o tome. Ne brinete. A ne brinete se o tome koliko predsjednik Milanović narušava ugled Republike Hrvatske u svijetu. Pa meni je to jako žao da se vi brinete, da ste iskazali veliku brigu o tome. Dakle, Zoran Milanović, koji je bio u Crnoj Gori, koji je se samo, kaže da je se u sebi smijao kad je razgovarao s Vučićem, znači koji je našu konferenciju, naš summit doveo u pitanje. Znači, predsjednik države, koji bi trebao biti ponosan na takav jedan događaj, znači on ga je relativizirao. Relativizirao, narušio je naš ugled, dakle, sve što je govorio i to nikoga ne zabrinjava, a vas zabrinjava to što mi zapravo otkrivamo njegovu štetnu politiku, njegovo narušavanje reputacijskog teškog stečenog imena. Mi ćemo imati sada raspravu na odboru za vanjsku politiku. Koja poruka je SDP-a to što ne dolaze? Kaže da je to spašavanje vojnika Dragana. Ja nemam pojma da...